Dragi Seide, pišem ti ovo pismo nakon izlaska iz tiska kod tvoje sibilne frakture mojih novih knjiga. Jedne studije o proteklom stoljeću i jedne drame o proteklom stoljeću. Pišem ti također zbog jedne posebne obljetnice, naime 10 godina našeg zajedničkog rada. U ljetu 2006. Fraktura je objavila Elija Kustolicu i poslije nje još 6 knjiga koje je potpisujem kao autor, koautor ili urednik. Dobro se sjećam kad sam ti usred Siće, Čikaške zime poslao rukopis tog romana. Pješačio sam pola sata po snijegu u samo jezero Michigan kako bih se probio do kafića s internetom. Nisu prošla ni 24 sata, a ti si mi odgovorio da prihvaćaš roman. Bio sam presretan. Frakturu sam izdaleka pratio godinama, nadajući se da ću postati vaš autor. Ostvario si mi potom još jednu želju. Na predstavljanju romana tog ljeta u Zagrebu, u koji sam stigao bez kofera i u košelji koju sam na brzinu kupio pred samu promociju, govorili su Aleš Debeljak i Mirko Kovač. Koliko smo se samo smijali te večeri, utrkujući se u pričanju viceva i anegdota. Naš prijatelj, Mirko i Aleš, inspiracije i uzori, književni i životni, nijedan ni drugi više nisu s nama. Ostaju nam njihove knjige, zajedničke uspomene i taj smijeh koji ne prestaje. Ali i još nešto, uvjerenje o odgovornosti pisca kako prema svojim knjigama i čitateljima, tako i prema javnosti u kojoj djeluje, baš zato što je pisac intelektualac, baš zato što piše knjige, ili baš zato što objavljuje knjige, kao ti. Jer napisan tekst nije još uvijek knjiga. Za knjigu nije dovoljan samo pisac. Potrebni su još urednik i izdavač. Mnogi pisci i tekstovi ih nikada ne nađu. Ja sam imao sreću. Naše poznanstvo, sjećaš se, seže u 90. kada sam upoznao tebe i Sibilu. Iako tek na početku studija i nešto mlađi od vas, razlika tada važna, danas istopljena, pridružio sam se vašoj generaciji koja je upravo diplomirala i pokretala književne časopise. Potom si otišao, prvo u Beč, a zatim i u Njemačku, dok sam ja završavao studiju. Kada si se vratio, na mene je došao red ovdje. Slijedio sam te na putu do Beča, ali sam poslije skrenuo prema Francusku. Za to vrijeme nastajala je Fraktura. Zanimljiva je ta naša dinamika odlazaka i dolazaka. Ja sam otišao u svijet da bih se iz njega vraćao knjigama, ti si se vratio da bi taj svijet donosio doma, također knjige. Kroz tih 10 godina nećemo prestati razgovarati, elektronski ili uživo. A bit će tu i podosta avantura. Iz Budve smo mislili da se nećemo izvući živi, što od vrućine, što od onih koji su nam razbili auto, što od prisilnog druženja s policijom naoruženom Kalašnikovim. Kad smo već mislili da ne može gore, zaglavili smo se u jedinom liftu u cijelom gradu. Kao u nekom romanu, jedini serviser je u međuvremenu umro, a tajnu popravljanja tog lifta čuvao je njegov sin, u Podgorici. Srećom je nekako lociran na vrijeme da znovu stignemo na promociju. Iskupili su se Budvani divnom knjižom večeri, a i bogatom večerom. Egda, bilo je tu svega. I tulumarenje po noćnim barovima u istočnoj Njemačkoj, istraživanje škotskih vrleti i pustopoljina u potrazi za najboljim viski. I kroz svo to vrijeme smo pravili knjige, zajedno. Elijakova stolica je našla brojne čitatelje. Otputovala je daleko, u čak 15 zemalja. I dalje putuje. Moram ti se sada zahvaliti na strpljenju. Kada se očekivao moj novi roman koji treba učvrstiti moju književnu poziciju i međunarodnu karijeru, ja sam se sakrio iz akademskih bedema u biblioteku na sveučilištu Northwestern, u taj labirint knjige koji je inspirirao i samog Umberta Eka za ime Ružu. Tamo je trajao moj dugotrajni rad bez svjedoka i s malo čitatelja. Iz tog bastiona poslao sam ti knjigu pjesama Povijest poplava, koja je govorila o poplavi rata koji nas je rasuo po svijetu, ali i mnogim drugim životnim poplavama od kojih nas ništa ne može zaštititi. Hvala ti što si me podržavao i kada sam izišao iz akademske izolacije i to pravo na blokadu filozofskog fakulteta. Mene i Srećku si otvorio prostor da napišemo angažiranu knjigu koja brani kako ideje, tako i metode te blokade kao najave otpora i pobuna koje tek dolaze. Prošle godine objavio se zbornik koji smo uredili kao nastavak te knjige i u kojem govorimo zajedno s drugim kolegama i suborcima o pustini koja je za sobom ostavila poplavu. Konačno, iako si i dalje čekao da se vratim književnosti, došao je na red i taj proizvod mog akademskog rada i svih tih godina provedenih na stranim sveučilištu. Državljanin, građanin, stranac, neprijatelj je knjiga o naših 100 godina samoće.
roman koji smo ispisivali na vlastitoj koži i vlastitom krvi. Sada mi je jasno da se tu knjigu nije mogla napisati ranije, da je morala sazrijevati i preko doktorata i niza članaka, čak i proći kroz jedan strani jezik da bi došlo do nas. Hvala ti, moram ponoviti, što si me čekao. Da li sam se barem malo iskupio s brašnom moja? Tu knjigu mogli bismo čitati kao dramatizaciju moje studije o Jugoslaviji i postjugoslavenskim državama. Ako je ta studija tu da nam ukaže na činjenice i na određene načine koje možemo čitati i razumjeti, drama govori o tome kako smo preživjeli sva ta poglavlja naše, kako bi rekao Kiš, zajedničke povesti. Na kraju, pozdravljajući te i čestitajući nam obojici obljetnicu, moram reći da mi je iznimno drago da smo posljednjih 10 godina te povijesti disali zajedno, usprkos svom tom prašnju. Tvoj, Igor. Dragi Igor, prekjučer sam primio tvoje pismo, ali nikako da ti stignem odgovoriti. Po običaju, više je razlog. S jedne strane previše posla, a s druge sam pak razmišljao o tih naših zajedničkih 10 godina. O zajedničkom radu, ali još više o prijateljstvu, knjigama, putovanjima, druženjima, kojih je uvijek moglo biti i može biti više, o našim prijateljima. Poznali smo se, kao što se rekao, još u hmurnim 90-ima, ali intenzivno, zaista počeli prijateljiti od te zime 2006. Možda je to bio siječanj ili veljača kad si mi poslao rukopis. Ne mogu to sada točno rekonstruirati jer su mi se mailovi s tog doba u nekom seljenju s kompjutera na kompjuter izbrisali. U sekundi nepovratno nestali, onako kako pisma na papiru nikad ne mogu nestati. Sjećam se da sam iščitao rukopis namah, bez predaha. Oduševljeno pričao o njemu se bili i odmah ti pisao s ponudom da objavimo roman. Onda su krenuli prepiske, mailovima i razgovori na Skype-u. To je ipak blagodat tehnologije. Zatim razgovori o naslovu. Mislim da smo s konačnim naslovom Elijahova stolica pogodili. I da, ta nezaboravna promocija, vruće zagrebačko rano ljeto. Profilova, knjižara u punom sjaju. Mirko, Aleš, ti i ja. I nakon toga nezaboravna večera. I danas mi je nepojmljivo da ni Mirka ni Aleša više nema. Da nisu tu fizički među nama, ali znam kako je njihov duh stalno prisutan. Kao i njihove knjige i misli. A to je ono što ostaje dugo nakon što nas više ne bude. Nabrojio si naše avanture, promocije, pijanke, druženja, viceve, rato združenja. Sjećam se i one nezaboravne lajpciške večeri kad smo Marica Bodržić, ti i ja nakon promocije njemačkog prijevoda do ranog jutra sjedili u nekom finom baru i spijali mojitose, da bismo na kraju u zoru završili u nekom gay baru. Tih 10 godina, dugo i kratko vrijeme, 10 godina u kojima se promijenilo sve, a opet sve isto. Desetljeće u kojem si ti više puta promijenio kao pravi nomad mjesto svog boravka, plutao od Chicaga preko više europskih gradova do Edinburga, pa onda do Beograda, gdje si sada, barem za neko vrijeme, se skrasio s Jelenom i Ivorom. 10 godina u kojima su se naši krugovi širili, poznanstva ispreplitala i postajala čvrsta prijateljstva. Sjećam se kad sam upoznao tebe iz Srećka, opet Zagreb. Ti si bio u prolazu, pomalo smušen, nakon što si donio neke teške i bolne odluke. Pa smo sva trojica sjedili u pifu, popili 2-3 pića. Ja sam otišao, a vas dvojica krenuli ste u novu avanturu. Prijateljstvo koje je rezultiralo dvijema knjigama, novim forumima, akademskim borbama, plenumima, subverzijom. Taj idealizam koji ti imaš i koji zarazno dijeliš i pronosiš je ono bez čega teško možemo živjeti. Ta neka zajednička želja i ludi idealizam da se svijet oko nas može mijenjati knjigama i da su možda upravo plenum i direktna demokracija ono što može biti novi početak za cijelo društvo. Znamo dobro, nismo baš toliko naivni, da su mnoge od tih ideja utopijske, ali da nismo sanjari, vjerojatno bi bili ekonomisti, a ne humanisti. Rado se sjećam i zajedničkog entuzijazma koji smo dijelili sva trojica kada smo radili na pravu na pobunu. Mislim da nas taj entuzijazam nije ni danas napustio. Jer pravo na pobunu jest osnovno pravo u svakoj demokraciji. Pravo da se kaže ne i da se zastupa drugačije mišljenje, a da pritom nitko nije kažnjen. To je uostalom bit dijaloga. A našim društvima nasušno nedostaje dijalog jer nikako da izađemo iz monološke kulture. Ne mogu da ne mislim i o tvom akademskom radu. Uvijek si birao teži put. Nisi želio ići utabanim stazama, već si bio spreman na avanturu, na izazov. I sad je tako. Ti si primjer akademskog nomada.
izglobljen iz svake sredine, a opet ovu našu sredinu ili sredine vidiš bolje i točnije od nas koji smo u njih uronjeni. Tvoja knjiga Državljanin, građanin, stranac, neprijatelj, koja je bila prvo objavljena kod uglednog Bloomsburya, da bismo je mi objavili u sjajnom prijevodu Srđane Hane Dvornik, primjer je toga pogleda. Ta tvoja povijest 20. stoljeća na jugoslavenskim prostorima pokazuje da je o povijesti moguće govoriti drugačije. Meni se, kao što sam ti već rekao prije 20 dana u Gracu, čini da je ta knjiga tek jezgra neke tvoje buduće, opsežne povijesti. Vjerujem da si u akademskom radu mislio da ćeš raditi više političku filozofiju, e da bi te povijest, kao i sve nas, zahakao. Jer moramo razumjeti prošlost točno bez mitomanije i mitologije. Iščitati je onako kako je bila u tom trenutku da bismo je mogli razumjeti danas, da bismo je mogli prepustiti kao u svim normalnim društvima povjesničarima, a ne da nam duhovi prošlosti diktiraju živote danas. O toj temi mogli bismo, kao što i često jesmo, satima. No moram biti iskren i reći da tvoj spisateljski talent, koji si pokazao već dvorcem u Romanji, a dokazao Elijahovom stolicom, a oba teksta i danas itekako žive, prevode se na strane jezike, jest ono što i tvoj publicistički rad čini drugačiji, bolji. Da tvoja sposobnost da ističeš zanimljivu priču je ono što te prije svega čini piscem i da je to tvoj osnovni poziv. Naravno, teško od književnosti živjeti, ne samo u ovim našim krajevima, već i svugdje na svijetu i zato me jako razveselila tvoja drama koju si pisao po narudžbi. Za jedan projekt koji je postao nešto drugo, pa nije bila izvedena tamo gdje je trebala biti. No brašno u venama doživjela je uprizorenje u Sarsu, Sarajevskom ratnom teatru. I tu ima neke simbolike. A režirao je tvoj, a mislim i moj, dragi drug, Boris Liješević, fenomenalni redatelj i dramaturg koji je uprizorio Elijahovu stolicu. Ta drama koju smo upravo objavili ovih dana u dvojezičnom izdanju u prijevodu na engleski tvog mentora Andrew Wechtela nekako spaja sve naše odlaske i dolaske, sve naše krvoteka kojima povijest kola zgrušena poput brašna. Sve balkanske obitelji, tako različite, a tako slične, kojima je stoljeće ratova pomutilo mogućnost da budu bolje, ali kojima je to stoljeće davalo neke nade, uzimalo bliske, miješalo ih i razdvajalo. Dragi moji Igore, odradili smo dvije petoljetke. Pred nama je još mnogo novih knjiga, još mnogo petoljetki, novih izazova s kojima ćemo se znati nositi, o njima pisati i govoriti, jer živimo u uzbudljivim vremenima. Vjerojatno prekretničkima, u vremenima kada se mijenjaju paradigme, u vremenima u kojima ćemo svi ili ići naprijed ili znati iskoristiti prednosti novih tehnologija ili ćemo potonuti u mrak zaslijepljenih nacionalizama i religijskih fundamentalizama. No da nam se povijest ne bi opet iznova ponavljala, a o njoj trebamo razgovarati te promišljati budućnost. No, ajde da napokon vidimo kako je prošlo to stoljeće. Tvoj pradjed Oskar. Godina 914. Atenta. Bum, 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 bum! I rat. A Oskar? Kako je on? Oskar je prilično uzbuđen. Uniforme, oružje, trube, bubnjevi. Još je maloljetan, ali spreman za armiju. Takvog se ne ostavlja kod kuće, sa ženama, bolj. Ne. Stigao je dopis. Sutra se prijaviti u kasarnu. Oskar čita dopis i kaže prvu od svojih čuvenih izjava. Kad ti se ne diže, onda jebeš cijeli svijet. A caravima se više neće dići. da, i bio je u pravu. Bio je u pravu, moj dobri otac Oskar. Njim za te stvari će ga dobro služiti. Znaš, kada je čuo za revoluciju u Petrogradu, prekinuo je sječu drva na imanju bogatih zemoposljednika, gdje su služili zarobljenici, na obalama široke Volge. Gazda koji ga je zavolio kroz tih par godina, bezuspješno ga je pokušavao zadržati. Oskar je na čuđenje drugih počeo spremati ono malo stvari što je imao u svoj zavežaj. Gazda ga je na kraju molio da ne ide, povjeravajući mu konačno da je više no jednom pomislio da mu ponudi kćerku za ženitbu. Oskar je tu stao, stavio tom nesretnom čovjeku ruku na rame i rekao: konačno je počela prava jebačida. I uz svo poštovanje prema vašoj uvaženoj kćeri... Ja je neću propustiti. Da, tako je
Tako je to bilo. Jedva se je probijao kroz Rusiju revolucija, građanski rat, crveni i bijeli, pogromi. Bog sam zna što li je sve doživio tamo, kakve avanture, što li je sve vidio, kakva stradanja. Ja kada se vratio kući, ništa više nije bilo isto. Stari svijet je potonuo, a njegov mali grad, iako je ostao tamo gdje jeste, skliznuo je u novu kraljevinu čudnog i dugog imena naroda kojima je tek trebalo dokazati pripadnost ili lojalnost. A kada je ušao u grad nakon toliko godina, njegova duga brada zbunila ljude. Pitali su ga tko je i što traži. Rekao je: "Vodite me u brijačnicu." E, brijačnica se napunila ljudima koji su nagađali tko je taj stranac. Kako je brada pomalo nestajala, iznenađenje postajalo sve veće. Kada su shvatili tko je, mislili su da se vratio njegov duh. Čekaj, pa nisu li mu za pokoj duši već palili svijeće kao i ostalim poginulima i nestalima? A evo ga sada tu, među njima, došao kako neko prozbori... Iz carstva mrtvih. E, a Oskar ga je odmah ispravio. Ne. Tamo, odakle sam ja došao, više nema niti će ikada biti carstva. Kao u ostalom, ni ovdje. Iznenađenje je s tom izjavom bilo to veće. Pratili su ga do kuće. Njegov otac, čovjek zauvijek prošlih vremena, on je svjestio se kada ga je sin pozdravio na njemačkom, da bomo. Majku je dozvao na mađarskom, a sestre nježno. Na našem. Odnosno, jeziku koji će i postati naš na koncu, baš zbog tog rata i plešući granica. Digla se graja, došli su i muzikanti, došla je i policija. Bio je sumnjiv taj povratnik s istoka. Pitali su ga da li je možda iskusio komunizam. I ako jest, kako mu se sviđa? Na to je Oskar rekao... Da mu se jako sviđa i da ga je puno puta iskusio, ali da ga od svega toga samo... Zaboli kurac. Tri su dana slavili. Na kraju tog slavlja otac mu je rekao da za njega ima sjajan posao. Eksport, import, po novoj državi, mogućnosti velike. I tako smo krenuli prema jugu. Dugo će Oskar uživati u dobroj zaradi i u samačkom životu. A onda će upoznati moju majku, mučenica. Nikada se nije pomirila s njegovim ruskim navikama, kako je govorila. Stalno je putovao. Živjeli smo na visokoj nozi, selili se često po velikim gradovima. Kada je Hitler došao na vlast, kažu da je rekao... Jebeš orgiju koja nije za svaki kurac. A onda je ta orgija stigla i na naša vrata. Jednoga dana došli su... Da mu konačno stave muda na panju. Bogat, suviše slobodnih pogleda, mutnih korijena, zgađanjem su proučavali njegov rasni profil, to miješanje Njemaca s Mađarima, Slovenima i Židovima. Prezime su mu čitali iz lijeva i iz desna, tražeći skrivena značenja. Konačno... Odveli su ga. Na istok. Po drugi put. 14. se obrnula i postala 41. Još vidim kako ga ukrcavaju na kamion. U finom je odjelu. Sve izgleda kao zabuna. Majka pokušava objasniti da mi idemo u crkvu, da smo kršteni Bogom. Ja o tim stvarima ništa ne znam. Netko kaže ispod glasa, znao sam. Svi klimaju glavom kao da im je sve jasno. Otac mi se pokušava osmijehnuti. Sliježe ramenima kao da se opravdava. Nož je pod mudima. Konvoj smrti kreće. Na istok. Po drugi put.
Onda taj konvoj, pola stoljeća kasnije, u opkoljenom gradu, konvoj spas. Ne rećem o tome, ne rećem. A kakva je to čudna ravnoteža, Bože moj? Ne sad, molim te. Još su radili telefoni. Dobar dan, dobar dan. Da li ste vi sin tog i tog, odvedenog, nestalog, tamo i tamo? Da, jesam. Humanitarni konvoj iz opkoljenog grada kreće sutra. Molim? Jedno mjesto. Samo je još jedno mjesto slobodno. Porijeklo. Opet. Ovaj put za život. Kada sam prije nekoliko godina pročitao Igorovu Elijahovu stolicu, nismo se tada još poznavali, pročitao sam je u dahu, oduševljen. Onda je to pročitala moja mama, u još bržem dahu, još oduševljenije, pa tata, pa brat, pa svi susjedi. I tada sam odlučio istražiti ko je taj Igor Štiks. Da saznam, dakle, o kakvom se to liku radi. Otišao sam na internet i u stvari, nakon što sam sve istražio, tek mi je tad bilo nejasno. Ono što ste mogli, što možete pronaći je, Igor je dramaturg, pisac, književnik, sociolog, politolog, povjesničar. Kada sam ga nakon nekoliko godina upoznao i kada smo počeli pričati, shvatio sam što je Igor Štiks. Igor je sve ovo, ali bez onoga sufiksa pomalo. Igor je sve to jako puno. Igor je onaj tip intelektualaca kakvih na ovim prostorima više gotovo da nema. On je onaj tip intelektualaca kakav iščezava, a kakav nam jako treba. Knjiga Državljanin, građanin, stranac i neprijatelj pokazuje sve to. U njoj ćete naći vrhunskog znanstvenika, u njoj ćete naći dramaturga, pisca, pjesnika, emotivca, jer ćete u njoj naći povijest jedne zemlje. U njoj ćete naći ispod te razine povijest jednog termina, povijest jednog statusa, kao što je državljanstvo, kao što je građanstvo, ali kao što i sam Igor sugerira na koricama, da tako kažem, knjige i svoje posvete, u ovoj knjizi se isprepliću ljudske sudbine kroz ova dva motiva, povijest Jugoslavije, povijest građanstva, državljanstva. Dakle, možete pronaći hladne, znanstvene podatke, možete pronaći empatiju sa ljudskim sudbinama s kojima se često ovaj prostor poigrava. U vremenu u kojem živimo, Jugoslavija je postala sinonim zla, sinonim antihrvatstva, sinonim rata. Koliko se radi o površnom pristupu, ne samo da pokazuje, ukazuje, nego i dokazuje Igor upravo ovom knjigom. Naime, drago mi je da Igor daje naglasak na tom kontinuitetu diskontinuiteta, iz kojega je u stvari očito da je Jugoslavija bila sve, samo ne monolitna državna tvorevina, a da je jugoslavenstvo bilo sve, samo ne ujednačena ideja koju se uvijek zastupalo iz istih razloga. Ono što u ovoj knjizi možete pročitati je pregled povijesti jedne ideje, jedne države. I drago mi je što Igor ukazuje na neke termine s kojima su se i povijesničari često koristili, a to je termini
eksperimenta, laboratorija, koji su već dovoljno poticajni da ovom prostoru, zemlji koja je postojala, kako Igor kaže, ovo kratko 20. stoljeće, citirajući Hobsbawma, dakle, da se tom fenomenu treba posvetiti bitno drugačije nego što se mi danas u dnevno-političkim prepucavanjima posvećujemo. Ako malo pogledate, a siguran sam da ćete pročitati knjigu, vidjet ćete nesrazmjer citiranja literature koje su u Jugoslaviji napisali stranci, vrhunski povjesničari, politolozi, sociolozi i domaćih autora, posebno zadnjih 26 godina. Obrnuto proporcionalno tome, iz godine u godinu, što je neznanje veće, to je isključivost veća, to je neodgovornost prema izrečenom veća, to je neodgovornost prema prošlosti veća, ali ono što je najvažnije, neodgovornost prema sadašnjosti i prema budućnosti. Svidjela mi se Igorova jedna rečenica u kojoj kaže da se radi o državi koja je nestajala i nastajala u nekoliko vrućih i u jednom hladnom ratu. Prva dva rata koji su bitni za određivanje pojma Jugoslavije i jugoslavenstva su u stvari pokazali upravo tu, da tako kažem, zanimljivost, eksperiment. Jednom su je jedni stvarali iz jednog razloga, drugi put su je stvarali iz drugog razloga, jednom su je jedni rušili iz jednog razloga, drugi put su je rušili drugi iz drugog razloga. I ono što u stvari iz toga vidite je da je u principu ideja zajedništva i solidarnosti taj kontinuitet, ali da su pokušaji ili uspješni, neuspješni rušenja, izgrađivanja ponovnog, u stvari taj jedan također kontinuitet, ali i diskontinuitet. Drugi svjetski rat, bolna tema, bolna najviše zbog toga što o njemu sve manje znamo. Da znamo koliko bi trebali znati, ona uopće ne bi bila bolna. Drugi svjetski rat pokazao je svo ludilo te države i tih ljudi koji su je činili. U Drugom svjetskom ratu Jugoslavija je istovremeno i nestala i nastala. Ona je u jednom trenutku kao geografski pojam nestala, ali je u političkom smislu ne samo opstala, nego su nastale dvije Jugoslavije, koje su se temeljile na dva potpuno različita koncepta. I to je ono što ukazuje samo primjer Drugog svjetskog rata. I te, dakle, u tom ludilu krvavog rata, koji je bio bellum omnium contra omnes, koji je pokazao da oni koji su je 20 godina prije stvarali, da su sada se između sebe zakrvili, ali da su je opet pripadnici istih tih naroda, etničkih skupina, vjerskih skupina, da su je opet odlučili stvoriti, da tako kažemo, oživiti. Ja inače, kada govorim najviše o razdoblju socijalizma, jer sam se time najviše bavio, moram priznati da knjiga koju je Igor napisao je knjiga koju ću apsolutno preporučiti svakom svom studentu koji će se baviti temom posljeratne Jugoslavije. Ja obično pričam o socijalizmu, pričam i o raspadu Jugoslavije. Drago mi je što ste me napokon pozvali da ne moram o tome pričati. Ali mi je zato jako drago što sam to mogao pročitati, a još će mi biti draže čuti od nekoga ko nije povjesničar kako je on doživio i socijalizam i socijalizam u Igorovoj knjizi. Da sam ja pozvana da pričam o socijalizmu.
šta drugo od igra očekivati? Imamo ovaj, je li okej ovako? Ne. Bolje se. Okay. Dakle, ne mogu se natjecati sa povjesničarem koji je doktorirao na toj temi, dakle, socijalizma. Pa ću se ja izvući onda na ovu neku poziciju filozofa koji kakti sve te stvari na kratko i jasno, nadam se. Dakle, što se tiče ovog dijela knjige u kojem Igor piše o razdoblju socijalizma, ja ću probati navesti neke dvije, tri osnovne njegove teze. Dakle, nakon ovog ludila koje se dakle, događalo, koje pokazalo, koje se pokazalo tokom Drugog svjetskog rata, ideja Jugoslavije, to jest prvi ustav Jugoslavijske federativne narodne republike Jugoslavije 1946. zapravo kao osnovnu agendu ima rješavanje tog nacionalnog pitanja, da ne kažem ludila koje je nastalo dakle, tokom Drugog svjetskog rata. I zapravo pokušava dakle, pomiriti i na neki način razriješiti traume nastale tokom tih krvavih godina. Dakle, taj ustav deklarativno ima za ideju započeti put konstituiranja jugoslavenske nacije, okupivši dakle, pet pa šest republika država u jednu jedinstvenu državnu zajednicu. Ono što je bitno da je to zapravo prvi i de facto zadnji moment gdje se Jugoslaviju pokušava eksplicitno definirati kao jugoslavensku državu, dakle državu koja ima podkomponente ostale republike. Međutim, već od samog početka, dakle, što se tiče koncepta državljanstva, postoji koncept dvojnog državljanstva, dvostrukog državljanstva zapravo, kako to Igor naziva, razračvano državljanstvo. Dakle, s jedne strane postoji nacionalno jugoslavensko državljanstvo i državljanstvo ostalih, dakle, republika koje su sastavnice Jugoslavije. Taj prvi ustav definira dakle, Jugoslaviju kao zemlju koja prije svega savezna država, gdje je dakle, primat na neki način ima ova ideja jedinstvene nacije. Međutim, zapravo svi kasniji ustavi će pokazati, dakle tokom razvoja sljedećih 40 godina, da će bez obzira na neke korake naprijed ili nazad, u realitetu se događati to da će zapravo važnost ovih poddržavljanstava, to jest državljanstava koje se tiču dakle, država sastavnica, postati dakle, u praktičnom smislu važnije. Važnije naprosto u operativnom smislu. Što se toga tiče, Igor, dakle, dvije faze osnovne u tih 40 godina ili 45 godina Jugoslavije dijeli, dakle, navodi. Jedna je, dakle, faza dakle, pokušaja na neki način konstituiranja jedinstvene jugoslavenske zajednice koja je negdje do ustava 63. to jest do prvih ustavnih promjena 67. i nakon toga zapravo počinje nešto što Igor naziva pomozi mi centrifugalna konfederalizacija države, dakle gdje je od 67. od ustavnih promjena ustava iz 63. Jasno da zapravo Jugoslavija bez ikakvih sumnji se razvija u pravcu konfederacije. Bez obzira što naravno to nominalno nikada do svog raspada nije bilo.
način na koji Igor, dakle, povijest državljanstva, povijest razvoja državljanstva u Jugoslaviji, u socijalističkoj Jugoslaviji izlaže, je vrlo precizan, vrlo jasan. Čovjek bi pomislio da ovako neko ko nije povjesničar kad čita tu knjigu da bi se mogao izgubiti u svim tim godinama, amandmanima Ustava i tako dalje. Međutim, Igor to zaista radi vrlo jasno i vrlo pregledno, u čemu pomaže zapravo njegova koncepcija, a to je da on zapravo paralelno prati, dakle, s jedne strane razvoj i promjene Ustava, s druge strane razvoj koncepcije državljanstva i na trećoj razini zapravo povijest samoupravljanja, dakle, koje uvedeno 50. već u Jugoslaviji, a onda se razvijalo kao koncept, dakle, sve do njenog kraja. Dakle, prateći i koncept samoupravljanja i decentralizaciju na svim mogućim razinama, dakle, operativnim razinama države. Ono što je zapravo se meni učinilo, naprosto iz nekog mog osobnog interesa ili onog što mene oko te Jugoslavije muči, do dan danas, dakle, meni je taj bio taj paradoks o kojem Igor piše, u kojem je zapravo Jugoslavija funkcionirala, dakle, deklarativno kao jedinstvena zajednica, koja je od zajedničkih poslova, naročito u ovoj kasnijoj fazi, zapravo imala vrlo malo toga organizirano na federalnoj razini, a da je u realitetu su zapravo države i pojedinačna državljanstva bila mnogo važnija. Naravno, dok je postojao okvir jugoslavenske zajednice, koja, dakle, 74. Jugoslavije je i definirana u Ustavu kao državna zajednica, a ne više kao država, nego državna zajednica koja se sastoji od x država i autonomnih pokrajina. Dakle, dok je postojao taj okvir, stanovnici su u svakodnevnom životu, dakle, to smo i mi svi koji smo živjeli ovdje u to doba, i naši roditelji, dakle, mi smo svi mogli relativno nesmetano i bez svijesti o tom dvostrukom državljanstvu kretati se unutar zemlje, živjeti, dakle, svoje živote, gdje su se zapravo ta preklapanja i razdvajanja između, ajmo reći, ovlasti savezne države i republika na neki način uvijek uspjevale prevazići ili, dakle, uvijek je postalo neko rješenje, recimo, za situacije ako ste živjeli kao državljanin neke druge republike, u nekoj drugoj ili trećoj republici, ako ste imali dijete koje je rođeno u državi u čije državljanstvo vi nemate itd. Dakle, uvijek je postao neki način da se taj zapravo neki dvostruki režim prevaziđe, to jest da to funkcionira. Ono što zapravo situacija u kojoj smo dočekali kraj Jugoslavije je, tu mi se dopala ta jedna Igorova zapravo misao o tom paradoksu, da zapravo u času raspada Jugoslavije je najmanje, pa čak i tokom zadnjih desetljeća, zapravo najmanje bilo stanovnika koji su se izjašnjavali kao, dakle, jugoslavenski državljani. Bilo ih je, ali ih je bilo u statističkom smislu najmanje. I oni su zapravo, naravno, raspadom, to je tokom rastakanja Jugoslavije u drugoj polovici 80-ih, na neki način postali najveći gubitnici, zato što zapravo se uspostavilo da su pripadnici nacije koja gubi državu, dok su svi drugi državljani koji su pripadali, dakle, matičnim svojim republikama, neki tip kontinuiteta mogli, ako su htjeli i ako su za to imali formalne uvjete, dakle, dobiti državljanstva novih država. O tome koji su bili formalno pravne konsekvence te paradoksalne situacije 90. kada se, dakle, nakon prvih višestranačkih izbora
i u procesu formiranja novih država, dakle, koje su bile realne životne posljedice za neke državljane Jugoslavije. O tome će, pretpostavljam, Igor nešto malo kasnije pričati, u svakom slučaju on to isto tako jako precizno piše u svojoj knjizi. Međutim, dakle, tu prije svega mislim na upravo pripadnike, one pripadnike koji su se deklarirali kao jugoslavenski državljani, dakle koji su se svrstali u jugoslavensku naciju, ali isto tako mislim i na sve one skupine koje su se stjecajem okolnosti našli u paradoksalnim situacijama, dakle djece, na djecu iz takozvanih miješanih brakova, to jest brakova u kojima su roditelji bili posjedovali različita državljanstva, ili naravno one državljane koji su se u nekom času u vrijeme kada je dominirao republikama, dakle ovaj etnonacionalni koncept se našli u poziciji manjina ili posve neželjenih državljana. Dakle, mislim na onaj skup državljana koji su zapravo bili ta neka siva zona, u ovom smislu formalno-pravno, koji su se odjednom našli zapravo, kao što kaže Igor u knjizi, probudili odjednom kao neki ono, stranci ili čak neprijatelji. Mislim da je to, taj moment, meni je to bilo osobno najzanimljivije, naravno zato što to negdje moja isto, kako bi rekla, najtanja točka. Dakle, kad govorimo o tim skupinama, nekima od tih skupina, dakle, pripadam ja, koji su se 1990. našle tako u nekom, da ne kažem, nebranom grožđu. I to su, dakle, ljudi koji su u jednom času, dakle, imali nužno pred sobom pitanje naprosto stvaranja nekog kreiranja ili objašnjavanja sebi vlastitog identiteta s jedne strane, a s druge strane u nekim ovim malo još žešćim i opasnim situacijama su neki ljudi, dakle, morali se zaista odlučiti ili naprosto ono, pogledati u staklenu kuglu i vidjeti koja od novo nastalih država koje su nastale na etnocentričnom konceptu i može pružati uopće ono, neku sigurnost i zaista garantirati njihova osnovna građanska prava. Mislim da je to važno. Ovdje smo više manje, većina nas je rođena, koliko znam, negdje između 70. i 80. Dvije iznimke. Dakle, ja mislim da je to generacija, dakle, ljudi koji su bili u tom tipu problema, a pripadaju toj generaciji, su vrlo osjetljivo, što bi rekla, bili tkivo tadašnjeg jugoslavijskog konteksta, a posljedice toga mislim da vidimo upravo danas. Zato što ljudi koji su, dakle, neki od nas, sad ću govoriti, dakle, u mi formi, zato što nekim od tih skupinima pitam ja, neki od nas koji smo 90. 91. 92. 93. 94. Bili istina mladi, dakle, imali smo 19, 20, 23 ili 28 godina, smo bili u situaciji da na neki način pokušavamo graditi svoj identitet ili u nekom žestokom kritičkom propitivanju etnonacionalnih paradigmi država u kojima smo se zatekli. Dakle, u principu smo kako ko, ovisno o svojim mogućnostima, kapacitetima, socioekonomskim uvjetima itd. Dakle, mogli smo ili otprilike se upustiti u kritičko propitivanje toga pasa, na primjer, ako smo radili, ako smo nešto pisali ili objavljivali, smo to radili, ne znam, recimo u Feralu. Neki smo to radili u glasilu NDH, ako smo mislili da moramo ući neki tip super identifikacije. Neki smo to radili u nekom, ne znam, grotesknom, trivialnom, liberalnom žanru, tipe Božića u ST-u ili kako je Marinka Božića u ST-u. Neki smo napustili, izgađali, napustili državu, dakle, Jugoslaviju i otišli na neko ono, peto mjesto. Neki smo otišli u neke paralelne svjetove, literature, umjetnosti, religije, čega god, dakle, kako god je ko umio i znao.
Ali, mislim, htjela bih naglasiti, jasno vam je naravno svima zbog čega, da u to doba, dakle, ta generacija, mi smo bili mladi, ali smo bili odrasli, punoljetni, odgovorni, dakle, radili smo nešto, objavljivali i glasali smo. Dakle, nismo bili djeca. To, rezultate toga, rezultate naših izbora vidimo danas. Danas smo mi predstavnici sudjelovali, dakle, u zakonodavnoj izvršnoj vlasti, u medijima, u obrazovnom sustavu itd. I bojim se da u sljedećih 10 godina ćemo najmanje, dok ne dođe neka nova generacija koja će biti u nekom mainstreamu, da će te posljedice, da ćemo ispaštiti zbog njih. Samo još završit ću vrlo kratko. Zbilja preporučam knjigu na čitanje. Čita se vrlo lako, vrlo je zanimljiva. Skoro pa ju se čita kao neki tip krimića, ono, kako se to kaže na hrvatskom, napetice. Naročito kad čitate ove događaje koji se sjećate aktivno, pa onda kao imate dojam pa da ih prvi put jako zanimljivo ono, iskustvo čitanja. Tako da to vam u svakom slučaju preporučam, a sad bih Igora zamolila da nam kaže kako je taj krimić završio ili ko je ubojica osim kapitala. Ili barem njegovi, ko su njegovi pomagači. Kralj još uvijek ne znamo jer ga sami pišemo i vidjet ćemo kuda će otići, da li će se nešto razriješiti i da li ćemo imati, barem znati što se to doista, da li će nam biti jasno što se to doista dogodilo u prošlosti. Hrvo je također napomenuo da bi nam bilo puno lakše da doista se bavimo činjenicama, ali se čini da smo u situaciji u kojoj naravno, politički činjenice nemaju nikakvu vrijednost. To smo već vidjeli, to smo vidjeli po pitanju ratnih zločina, gdje su činjenice tu, ali očito nisu donijele katarzu. Dakle, imamo problem da mi koji se bavimo činjenicama i željom da ih utvrdimo na vrlo jasan način, da te činjenice se ideološki obezvrijeđuju bez ikakvih problema. Dakle, političko polje jeste neko polje borbe od kojeg ne možemo pobjeći. Čak ne možemo pobjeći u znanost. U tom smislu, ova knjiga samim tim što pokušava trasirati, ja sam drago mi je da čujem da se lako čita, jer ipak tu ima jako puno suhih činjenica, da bez obzira što se pokuša time baviti, jeste nužno politička. I sada je naravno zanimljivo donijeti tu knjigu, zahvaljujući Sejdu, zahvaljujući Hani Srđanu Dvorniku koji su je preveli, donijeti je na kući, jel? Donijeti je ovom. Ovo je knjiga koja je izišla u Britaniji i ona je akademska knjiga. Ona ima svoju publiku, ona ima svoje kanale čitanja, distribucije, ali to je jedna akademska knjiga u kojom će se baviti zainteresirana javnost, kako kažemo, ili sami akademski građani. Knjiga, samim tim što propituje pitanje političke zajednice, donešena sada ovamo, postaje politička. Bez da sama po sebi zagovara bilo kakvu jasnu poziciju. Ona je u istinu akademska knjiga. Kada sam sa Srećkom pisao pravo na pobunu, tada smo jasno rekli, mi zagovaramo ovo. U ovoj knjizi pokušavam naprosto kao politolog, kao neko koga je ta povijest odredila, utvrditi te činjenice, ali ih sagledati iz jednog ugla iz kojeg nisu bile sagledane. A to je ovaj problem i pitanje državljanstva. E sad, naravno, svako od nas je, ja kao što i to kažem u knjizi, niko od nas se ne može ponašati na način tako da se predstavlja drugima ili samome sebi da je nevin u bordelu. To je bio bordel i niko od nas nije nevin. Upravo zato ova knjiga jeste posvećena članovima, moj ženi i mojom sinu, ali ona i kaže da su oni došli iz porodica koji su bili i žrtve, i preživjeli, i akteri svega onog što je opisao tu. Niko od nas
nije u tom smislu potpuno nevin i da nam je nešto bilo nametnuto samo po sebi. Svi smo mi na neki način participirali u tome. I to je možda temeljna odgovornost bivanja građaninom, jel? Ili državljaninom neke, neke zemlje. To da si odgovoran za ono kuda ona ide i da ne možeš reći da ti se to dogodilo. Naravno, dobro si vidjela, ja sam proveo 5 godina na pravnom fakultetu u Edimburgu i tu sam shvatio da se sa pravom nije šaliti i da stvari kojima se bave pravnici, koji su stavili tamo neki zakon 46. nekakvo republičko državljanstvo koje ni studenti prava nisu znali šta je, a kamoli obični građani, da će upravo to doći kao bumerang 90. i na tako snažan i brutalan način utjecati na živote milijuna ljudi. Tako da, bio sam i sam iznenađen time koliko je nešto što djeluje kao pitanje prava, papira, imaš državljanstvo, nemaš državljanstvo, imaš li papir, imaš pasoš ili ne, je zapravo u srži same političke zajednice u kojoj živimo. I ja sam sam bio, kao što navodim u knjizi, i državljanin, i izbjeglica, i rezident, i legalni imigrant, ali boga mi i ilegalni imigrant. Bio sam u različitim tim situacijama istodobno. Što to je samo jedna od sudbina koja potvrđuje koliko smo određen, bez obzira na to kako sami sebe definirali i pokušali definirati vlastni život, koliko smo određeni činjenicom rođenja u određenim političkim zajednicama, koliko smo određeni činjenicom s kojim pasošom putujemo ili ne, koliko smo određeni činjenicom koja prava možemo uživati u nekom trenutku na nekom teritoriju, a iz čega smo isključeni i što se događa u istinu kada smo ne samo, kada nas neko preko noći kafkijanski pretvori u kukce, strance, i kada nas se proglasi neprijatelj. Sve je kao san. Samo se kulise mijenjaju. Sve je uvijek isto. Evo, nedavno u Alepu, u Siriji, isti zvuci. Snajper. Dobro je. Kamera radi, vodiče pored mene. Živ, tamo, govori. Granata, prasa, glezi, puci, trči. Skoro da smo se izvukli. Stani! Neki klinci s kalašnikovima, koliko imaju? 18, 19 godina. Ovo je njihova zona. Isto. Isto kao u Kongu. Čini mi se da imaju ista lica. Da su to jedni te isti klinci, samo su promijenili boju kože. Sjetiš se pravila preživljavanja. Vadiš novčanik. Pokazuješ svoju novinarsku iskaznicu. Neka vide i lažnu sliku tvoje porodice. Na njoj su zapravo žene i djeca tvog poginulog kolege. Dao ti je te slike da omekšaš ratnike, da te zaštiti osmijeh njegove žene i djece kad već nemaš svoje. Poslije poginulog. Žene i djeca i dalje žive u Parizu, ponekad ih posjećuješ. Posljednji put ti žena kaže nemoj više dolaziti. Djecu, znaš, to uznemiruje. I ne znaju da ih sada gleda grupa alepskih boraca nepoznatih lojalnosti. Vadiš cigaretu, malo se opuštaju. Žele se slikati, žele govoriti. Kažu, inače ubijamo novinare, jer nam ništa dobro nisu donijeli. Ali ti nisi kao drugi, vidi se to. Odakle si? Izvadiš francuski pasoš, pokažeš nam mjesto rođenja,
klimaju glavom, puni razumijevanja. Ostavljaš im cigarete i čokoladu. I onda opet snajper. I opet si na toj ulici, tako poznatoj ulici rodnog grada. Išli smo jedan uz drugog po toj ulici. Nas dvojica. Tog dana smo snimali uobičajene stvari. Granatiranje, mrtve civile pod ciglama. Odjednom na walkie-talkie napad je u toku. Krećemo, išli smo jedan uz drugoga, bok uz bok. Priljubljeni. Odjednom vidim usred tog ludila neka svečano odjevena gospođa gore na balkonu. Pjeva. Ne mogu vjerovati. Ona pjeva neku ariju isprekidanu rafalima i detonacijama. Gledaj tamo! Snimaj to! Ovo je nevjerojatno! Gledam gore, slušam ariju. Isprava, nisam ni primijetio da je pao. Pao je tako tiho da sam nastavio hodati još par koraka. I dalje zagledam tu nadnaravnu pojavu. Rekao sam, vidi tamo, bori se, vidi, ona pjeva, bori se! Okrenuo sam se. Ležao je širom otvorenih očiju. Bori se. Metak je pogodio srce. Bio je iznenađen. Zbunjen, nemoguće. Nemoguće. Tišina. Ne, ništa više ne čujem. Vratio sam se do njega. Uzeo sam ga mirno naručje, zaklopio mu oči. Zagrlio ga kao onda kada smo bili mali. Pogledao sam još jednom gore. Žene više nije bilo. Ljudi oko nas nešto viču, skloni se, miči se, ali boje se proći. Nas dvojica, zagrljeni, ostajemo na toj ulici dok ne padne mrak. Dok ne padne mrak na mene i mog brata. Odabrao je njega, a ne mene. Evo, nikad neću znati zašto. Nije htio i mene. Ne tog dana. Mogao je, a ipak nije. A nijedan drugi poslije njega. Evo, možda je to moja kazna na ovome svijetu da tražim taj metak. Kako si dobro rekao, oči i da ga ne mogu pronaći. Ali ipak i bez metka, nešto umrlo tamo na tom asfaltu. Onaj koji sam bio glup, tašti, nadmeni mladić. Umro je tamo u svog brata. Težu ulogu. Da su imali povjesničara, pa onda teoriju sad. Koju ulogu da ja za sebe doberem? Da, umjetnice, valjda. Mislim da na ovoj promociji bi možda bilo jako bitno spomenuti izvjestan odnos koji se događa između knjige koja je, ajmo reći, teorijska, povijesna, i druge knjige u izdanju Frakture, Brašno u venama, o Igorovoj drami. Ako čitate tu dramu nakon što ste pročitali knjigu, a preporučila bih da to napravite,
shvatit ćete da je gotovo nemoguće razumjeti dramu bez jednog trećeg dodatnog prikrivenog lika koji zapravo upravlja svime onim što su u samoj drami, u toj obitelji koju drama obrađuje ovaj događaj. Taj skriveni lik koji ima golemu moć, koji uzrokuje sve te rastanke, sastanke, izuzetne traume, probleme i sukobe, je zapravo prostor u kojem ta obitelj živi i u kojem se raspada i ponovno zapravo sabire. Čini mi se da je možda dobar uvod u tu dramu jedan mali dio knjige koji sam bila označila, jer mi se čini da bi bilo možda lijepo da vam ga pročitam, jer zapravo razotkriva onaj segment sam Igorove knjige koje je Hrvoje na početku spomenuo, da ona se može čitati iz različitih gledišta, ali isto tako mislim da je jako bitno čitati kao možda način, mehanizam kroz koji možemo shvatiti tisuće i tisuće ljudskih sudbina koje proizlaze iz ovog prostora. I da unatoč činjenicama koje navodi, unatoč izvorima koji zasigurno nisu izvori pokupljeni sa ceste, koji su ozbiljni referentni izvori akademske prirode, da ipak jako, jako, jako mnogo govori o onom što kažemo o običnim ljudima. Dopustite. Između početka 1990. i početka 1992. građanke i građani sebi su postavljali ova osnovna pitanja. Kojoj političkoj zajednici pripadam? Ili kome dugujem lojalnost? I napokon, tko, koja država jamči ili obećava da će jamčiti moja prava, počevši s ljudskim, građanskim i političkim pravima, zaposlenjem i vlasništvom, te na kraju, ali ne najmanje važno, zaštitu. Ako su jugoslavenski građani postavljali ta osnovna pitanja državljanstva i građanstva, pitanja na koje su odgovori određivali kolektivne političke ishode, kao i njihove osobne sudbine, valja se upitati kako su dolazili do odgovora na ta pitanja. Jesu li ikada imali izbora ili su se morali nositi s predloženim odgovorima, odnosno na posljedku sa svršenim činom? Kako su postizali da ih čuju i kako su ih ušutkavali? Kome su politički kanali bili otvoreni, a kome zatvoreni? Pojmovi državljanstva i građanstva tako se pretvaraju u spoznanu prizmu kroz koju možemo shvatiti enormnu političku, društvenu i ekonomsku preobrazbu koja je pomela Jugoslaviju. Mislim da ste prepoznali da ova pitanja koja navodi Igor, kome dugujemo lojalnost, djeluju gotovo pa fatalno. E upravo ta fatalnost zapravo je negdje u temelju drame Brašno u venama. Mislim da svi znate primjere koje bi mogli na neki način odgovarati primjeru porodice kojom se bavi Igor u toj drami. Jedan brat koji je mrtav, drugi brat koji je otišao negdje osjećajući grižnju savjesti radi smrti ovog prvog i treći brat koji pak osjeća grižnju savjesti radi svega i već 20 godina predaje negdje ekonomiju, negdje u Americi i da bi zapravo nošen upravo tom krivnjom se vratio nazad u svoj rodni grad. Ono što je zanimljivo je da je cijela drama, upravo kao i ova knjiga, pisana iz pozicije stranca. Igor je sam rekao, to jest i Hrvoje isto tako navodio, da zapravo reference na kojima se temelji knjiga nisu, najvećim dijelom nisu reference autora iz ovih prostora. Oni su pogled izvana. Isto tako i sama drama nam daje pogled dječaka koji čak ne želi govoriti jezikom svojeg oca i majke koji smatra da su ga vratili, oprostite, u kojebe, tako on to kaže, i namjerno govori engleski i apsolutno ne želi sudjelovati zapravo onom što mu se u tom trenutku događa u tom nekakvom novom gradu, u tom nekakvom čudnom prostoru, a ništa ne razumije. Ali on je u situaciji da mora pomalo otkrivati istinu koju nosi njegov obitelj.
i ona je u najmanju ruku komplicirana. Pitanje koje on na kraju drame, to jest negdje pred kraj drame, odgovara je zapravo tko ste vi? Pita je tko ste vi? To je još jedno od zbilja bitnih pitanja koje postavlja Igorova knjiga. Tko sam ja i kome dugujem lojalnost? Ono što je izuzetno zanimljivo u drami, u dramskom tkivu koje je tako kompleksno i komplicirano postavljeno, jest da Igor daje pozitivan ishod. On nam daje mogućnost katarze. I čini mi se da upravo činjenica da Igor nije pokleknuo pred jednom mogućnošću da sve to skupa završi istinski tragično, da se nije odlučio za fatalizam, nego za katarzu, da je to onaj dio i Igorove persone, a i njegovog rada koji ga čini istinskim aktivistom. A to je da daje neku mogućnost, ne samo nade, nego da i svojim radom i da sadržajem svog rada zapravo stalno propituje koje su nam mogućnosti još otvorene. Izuzetno je bitno da ova knjiga ne prestaje s Jugoslavijom i ne prestaje sa državama koje su nastale nakon raspada Jugoslavije. Ona se nastavlja dalje. Ona završava se propitivanjem naše pozicije unutar Europske unije, naravno. I ono što nam možda jedan ovako komplicirano smještavanje unutar razno raznih uloga koje su nam dodijeljene, da nam možda nudi ne samo da uvijek odgovaramo na ova fatalna pitanja kojim bismo trebali biti lojalni, nego nam zapravo nudi neku mogućnost da razmišljamo o nekakvoj novoj vlastitoj ulozi koja možda neće biti ni jedna od ove četiri koje se nalaze u nazivu knjige. U tom smislu bi voljela pitati Igora, da zapravo nekako, ja mislim da je bitno, o tom njegovom identitetu kao aktivista i na koji način on zapravo, na koji način ta uloga na neki način zapravo se suodnosi sa ovim tvojim drugim ulogama ovdje kao teoretičara i umjetnika. Hvala ti, Ivana. Uistinu, knjiga, dakle studija, završava sa nekim novim poglavljima koje će, vjerujem, pisati neki novi aktivisti, koji možda neće morati nositi sve ono što je možda naša generacija morala. Oni će redefinirati državljanstvo, oni će redefinirati što za njih znači građanstvo. Ova knjiga, prethodna knjiga koja je također objavila Fraktura, Dobrodošli u pustinju postsocijalizma, je posvećena tim akterima. Onima za kojih je Jugoslavija prošlost, ali iz koje će pokušati možda izvlačiti neke pozitivne strane. Oni koji gledaju preko granica novo nastalih država kakve jesu, oni koji svoju sudbinu vide na evropskom i širem internacionalnom planu, oni koji smatraju da se moraju boriti za emancipaciju, za jednakost, za istinsku demokraciju. Naravno, to je taj optimistični moment. Ono što znam, jeste upravo ono o čemu i govori drama. Da mi na tu scenu, da mi u ovaj jedan haos svijeta kojem upravo svjedočimo, dolazimo sa izrazito teškim teretom. Naravno, nismo tu mi posebni, ima i gore, ali to nije baš neka utjeha. Dolazimo tamo sa teretom upravo raspada, rata, trauma, sa teretom propalog socijalističkog projekta. To nije lako nositi danas ako želite se boriti za socijalnu emancipaciju. Puno je teže nego biti aktivist u Italiji. Dakle, postoji imperativ kritičkog promatranja, ne samo također naše sadašnjosti, ali i te prošlosti. Tu nema prostora za sentimente, za nostalgiju, za folklor.
tu mora biti samo prostor otvoren ka budućnosti koju ćemo, kao što sam rekao, sami definirati. Ali nećemo uspjeti definirati bez da znamo što smo sve to bili. A bili smo jako puno toga. I ovo pitanje koje ishodi što je drago, tko ste vi? To je ono što pita njihov sin koji ima 17 godina, koji se rodi u Chicago, koji je Amerikanac, kojem roditelji su prenijeli vlastitu traumu i na kraju ga vratili u tu bukojebinu u kojoj bi on trebao biti na neki način povezan. I on odbija tu povezanost. Odbija je jer želi pripadati i biti netko drugi. Ali naravno, i sam znam da se iz takvih obiteljskih zamki ne može tako lako pobeći. Mi ćemo morati naći odgovor na pitanje tko smo to mi. U krajnjem slučaju, mi svjedočimo onome što u knjizi tematiziram kao problem sukoba načela državljanstva. Mi, čak i okupljeni ovdje, koji mnogi možda misle slično, nemamo istu ideju o državljanstvu niti o političkoj zajednici. Dakle, imamo potpuno, vjerojatno, različite ideje o tome kako bi trebalo izgledati, na primjer, ova zemlja koja se danas zove Republika Hrvatska. Taj građanski rat nikada ne prestaje. Ne postoji stabilna politička zajednica u kojoj bi postojao konsenzus. Možda ga ni ne treba biti, ali postoji veliki problem, a konsenzusa ne postoji o osnovnim stvarima svake političke zajednice, o osnovnim principima političke zajednice u kojoj živimo. I to je drama našeg trenutka. Meni ostaje, naravno, samo nada da sam na neki način, koristeći ono što znam, na primjer, s jedne strane akademski kao oruđa, a s druge strane književno, pokušao donekle osvijetliti svu tu težinu koju nosim. I svu tu, svo to, da to tako kažem, brašno koje je u našem redama. Ove oči, naslikane prije stotinu godina, ove oči, pune očekivanja i strepnji, još su žive. Gledale su cijelo stoljeće. Išle za nama kao neka opomena koju nismo znali protumačiti. Vidjele su te oči kako odvode jednog starijeg, uplašenog Oskara, zauvijek. I kao da su se čudile našoj vjeri da se ti dani više nikada neće vratiti. Vidjele su te oči novi grad, vaše odrastanje, novi rat i vaše odlaske. I gledaju nas sada kada smo opet pronašli jedne druge. U to ime. U to ime. Ova muzika podsjeća me na jednu urbanu legendu. Možda istinitu, jednom 70-ih, mislim, jedan je poznati svjetski džezer došao u Jugoslaviju, ne znam gdje, Zagreb, Beograd, Sarajevo, ma dobro, svejedno. Legenda kaže da je poželio nabaviti malo heroina. Našao se tu odmah neki diler, obavili su transakciju. Muzičar je pripremio stvar, ufiksao se i kolabirao. Srećom su ga brzo našli i odveli u hitnu. Jedva su ga spasili. Overdose? Ne. Brašno. Heroin s brašnom. Brašno? Jadan čovjek. Brašno u venama? Pa, baš kao i nam, zar ne? Kako to misliš? Vene su nam pune brašna. Vene pune brašna. Ali za razliku od tog džezera, za nas
nema pomoći. Ništa ga neće očistiti iz naše krvi. I prenosi se djeci. Kao bolest. I dani su mu ponekad teški, kao olovo. I ponekad je svaki ukradeni dah pobjeda. I ponekad čak i kisik zaboli kad stigne do pluća. I srce nam ponekad stane. Pa krene dalje. Čudeći se da još uvijek kuca. Cijenama, inače vam nikada propisivati ispred dvorane. Hvala vam još jednom.